Želite li čuti jednu priču? Priču o najstrašnijoj noći u mome životu. Noći koju nikad neću zaboraviti. Dakle, bio je prilično hladan dan usred zime. Ležao sam na svojem kauču, zamotan u toplu i ogromnu deku, gledajući dokumentarac o životinjama u Africi. Glas britanskog komentatora nekako mi uvijek smiruje živce prije spavanja. Taman kad sam htio zatvoriti oči i otputovati u zemlju snova, moj je trbuh pustio poprilično glasan zvuk iz sebe. Izdahnuo sam i pritisnuo pauzu na daljinskom. Znao sam da neću moći spavati ako ne pojedem nešto malo. Malo iznerviran maknuo sam svoju toplu deku i ustao iz kauča. Otišao sam do kuhinje i usput odmah popio gutlaj vode iz slavine. Stajao sam ispred frižidera i polako ga otvorio, misleći što uopće još ima unutra. Odjednom je teror i strah preuzeo moje tijelo. Smrznuo sam se na mjestu i jednostavno buljio u frižider. Vrijeme je stalo i ja nisam mogao vjerovati svojim očima. Na srednjoj polici bila je otkinuta ljudska glava sa najgorim i najstrašnijim smješkom koji sam ikad vidio. Oči su bile potpuno otvorene i buljile su u mene. Zubi su bili smeđi i razbijeni, no taj je osmijeh bio najgori od svega. Protezao se od uha do uha, jednostavno neprirodno širok, udarajući strah u moje kosti. Kunem se da sam na trenutak čak vidio kako se nos malo pomaknuo i vidio sam žilu koja pulsira na čelu. Istrčao sam van iz kuće, vikajući od straha i od panike. Prošlo je par dana prije nego sam se usudio opet ući u vlastitu kuću, no svejedno nisam mogao spavati tjednima, pa čak mjesecima. Od tog dana, svaki put kad otvaram frižider, moje se tijelo naježi i osjećaj straha me paralizira na par sekundi. Čak i dan danas, 10 godina nakon te noći, strah me jednostavno nadjača kad pomislim na tu noć. Od svih glava koje sam sakupio u zadnjim godinama ubijajući, nijedna nije imala takav uvrnuti osmijeh